Ovo govorim zato što su to sad davne godine iza nas. Tamo se niste borili na tuđem, za tuđe, nego ste se borili i za hrvatsku sigurnost. Danas sam slušao prisegu mladih vojnika koji su dobili crvene beretke i ta prisega je simbolička. Ona prva prisega hrvatskoj državi, demokraciji, ustavu, to su prisegnuli još prije nekoliko mjeseci i više. Ovo je simbolička prisega koju je netko u vaše ime pisao razumom, ali i srcem. I u toj prisezi stoji u prvoj ili drugoj rečenici da ćete biti vjerni, odarni i na službi hrvatskom narodu. Točnije, cijelom hrvatskom narodu. Ovo govorim u ovim danima, zato jer je sad vrijeme ovoga puta ne oružjem, ne silom, ne vojnim sredstvima da pomognemo svoje braći u Bosni i Hercegovini, Hrvatima, da im pomognete i vi svojom riječom, autoritetom, koji ste se s njima borili, kojih ima mnogo među vama, jer to je jedini način. Oni bez nas ne mogu ništa, njihova prava se krše, njihovi interesi su zanemareni i ako im sada ne pomognemo, druge prilike vjerojatno neće biti. Ako neko misli da sam dramatičan, da dajem nerealna obećanja, neka mu bude, neka misli tako. Ali ovo je vrijeme u kojem se pokazuje tko smo, što smo i što nas okuplja i drži na okupu kao naciju, malu, ali ponosnu i staru naciju koja se raširila na sve četiri strane svijeta u ovom malom balkanskom mediteranskom prostoru, to smo mi. Ovaj kamen, ovo more i ova država koju ste stvorili svojom borbom, hrabrošću i za koju niste imali nikakvu pomoć svijeta i niste dobili ni hvala. Čekali smo još godinama da nas prime u NATO i još godinama da nas prime u Europsku uniju. Sad smo kompletni, na čvrstom smo, kao što sam neki dan govorio o Livnu, mi smo na tvrdom i čvrstom. Tu ćemo dovući vas, prijateljski, i sve one druge koji žele. Ali sami, dragi prijatelji, ne mogu. Pomoći im moramo. Još jednom, od srca, hvala i stotinu hvala, nije dovoljno svima onima koji su se borili i koji su pali. Sa svrhom i razlogom, punog srca, u borbi za državu koja nama sada služi kao ponos, ali i kao sredstvo, kao način, kao instrument, kao oruđe da ostvarimo svoje interese. Ne budemo li se borili za svoje interese, nitko nas se sjetiti neće. Dragi prijatelji, sretan vam vaš dan, domovini vjerni i za kraj natpis na vašem peču, na vašoj znački, in hoc signo vinces utjelovljuje sve ono što jeste. To su riječi koje je na nebu prije jedne bitke 300 i neke godine nakon Krista vidio car Konstantin, navodno ispisane na nebu, i znače pod ovim znakom pobjeđuješ. Iznad tog natpisa na vašem grbu je hrvatski grb i grb Hrvatske vječne Dalmacije. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska Dalmacija, domovini vjerni. Zahvaljujem predsjedniku Republike Hrvatske i vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Republike Hrvatske. Mnogo je prije